podnosim jednu inicijativu da se dan 5. kolovoza kao obljetnica vojno-redarstvene akcije Oluja proglasi neradnim danom u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, te da se navedeni dan svake godine u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj dostojno obilježava. Proteklu subotu 5. kolovoza u Republici Hrvatskoj je proslavljen Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja i 28. obljetnica vojno-redarstvene operacije Oluja. Opće je poznato da su u provedbi Oluje sudjelovale i obrambene snage Hrvatske Republike Herceg Bosne, iako je operacija Oluja dobila najveću medijsku pozornost, istu treba promatrati kao kontinuitet djelovanja hrvatskih snaga od kraja 1994. godine koje su omogućile izletu Oluje. A pritom se značaj hrvatskih snaga iz Herceg Bosne može ocijeniti kao ključan za poduzimanje oslobodilačkih akcija i njihov ishod. Ocjena uloge snaga Hrvatske Republike Herceg Bosne od strane samog zapovjednika zbornog područja Split generala bojnika Ante Gotovine vjerovatno je najadekvatnija za vrednovanje njihovog doprinosa. Istočno od Bosanskog Rakova, duž crte bojišta, nalazile su se ostale snage 1., 2. i 3. gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane. Specijalne postrojbe MUP-a Hrvatske Republike Herceg Bosne i ostale domobranske postrojbe koje su također uspješno u djelatnoj obrani obavile svoj dio zadaće i ni jednog trenutka nisu dovele u pitanje stabilnost dostignute crte u prethodnoj operaciji ljeto 1995. izjavio je tada general Ante Gotovina. Sjetimo se da su u vrijeme provedbe Oluje oba ministra obrane i Republike Hrvatske i Republike Herceg Bosne i Šušak i Šoljić bili iz Širokog Brijega. Sjetimo se da je kao osvetnički čin na Oluju 5. kolovoza za 1995. granatiran Široki Brijeg gdje je jedna osoba poginula, a jedna je teško ranjena. Svjedoci smo kako se provedba vojno-redarstvene akcije Oluja pokušava na najgnjusnije načine ocrniti u entitetu sa kojeg je prognano i iseljeno 93% Hrvata koji su živjeli na području Republike Srpske. Povijesna je istina da je Oluja pobjednička akcija kojom je oslobođen veliki dio okupiranih dijelova Hrvatske i kojom je napokon ostvaren tisućljećni san hrvatskog naroda, to je istina kojom trebamo podučavati mlade generacije, a najbolji način za to je dostojno obilježavanje obljetnice Oluja u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Evo inicijativa. Zahvaljujem. Zahvaljujem.